Zbog urođene znatiželje i potrebe za istraživanjem, tijekom prvih nekoliko godina života, djeca se i u vlastitom domu mogu teže ozlijediti. Čak i kod malih beba koje se još ne mogu samostalno kretati, postoji potreba za istraživanjem okoline. Bebe se tako često okreću, pa ih nikad ne smijemo ostaviti bez nadzora i zaštite, na bilo kojem mjestu s kojeg bi se lako mogla otkotrljati na pod. Mnoge ozljede moguće je spriječiti na vrlo jednostavan način, no zato je prvo potrebno znati gdje se skrivaju potencijalno opasne situacije. Osim toga, važno je da uvijek pročitate upute za korištenje zaštite, kako biste ih postavili na pravilan način. Ako u svom domu imate stepenice, jednom kada dijete počne puzati ili hodati, potrebno ih je ograditi sigurnosnom ogradom. Osim toga, tada je vrijeme da zaštitite i sve kutove i oštre rubove namještaja u koje bi se dijete moglo udariti. Zaštitne blokade upotrijebite na svim ladicama i ormarima koji su u djetetovom dohvatu, a u kojima držite stvari poput škara i noževa, sredstava za čišćenje, lijekova ili alkoholnih pića. Zaštitu za električne utičnice stavite na baš sve utičnice kojima dijete ima pristup, kako bi se dijete zaštitilo od strujnog udara. Stoperi za vrata vrlo su korisni jer ćete tako spriječiti da si dijete pričepi prstiće. Poželjno je da oni budu izrađeni od gume ili tvrde spužve, kako se ne bi slomili. Prostorije u koje dijete ne smije pristupiti uvijek držite zaključanima. Ipak, nijedna zaštita nije 100%, te je djeci uvijek potreban nadzor odraslih osoba.